Dragi moji gledatelji, današnje emisiji ću vas učiti kako ćete na izvanredan, prirodan i siguran način sprječavati napuhanost, nadutost, ali bilo koju drugu probavnu poteškoću. U današnjoj emisiji ću vam preporučiti najbolje prirodne laksative. Dakle, to su oni prirodni lijekovi koji potiču pražnjenje vaših crijeva, generalno podržavaju zdravlje vaše probave. U drugom dijelu emisije ću vam dati jedan specijalan napitak kojeg vi možete piti, pa čak u roku 10 minuta ćete se isprazniti u velikom broju slučajeva i smanjiti onu napuhanost, nadutost, recimo zatvor ili konstipaciju od kojih veliki broj vas pati. Modern način života je, ajmo tako reći, izrodio nevjerojatan broj bolesti koji su daleko najčešći problemi modernog čovjeka. Jedan od najvećih problema svakog ili većine osoba modernog svijeta, specijalno osoba srednje i starije životne dobi, je zatvor, nadutost, konstipacija i mnoge druge probavne poteškoće, poput gerda, gastritisa, SIBA, ulceroznog kolitisa, netolerancije na gluten, na laktozu. Puno toga je danas nekoliko stotina puta više postotaka osoba oboljelo nego recimo prije 30 do 40 godina. Zato je ključ, naravno, zdravog načina života prirodni lijekovi, ciljane režimi prehrane, i onda ćete se na prirodan i siguran način rješavati ovakvih problema. Danas ću govoriti o prirodnom čišćenju crijeva. Saznat ćete koji su najbolji prirodni lijekovi za sprječavanje konstipacije i nadutosti. Te ću vam dati specijalni recept za uklanjanje nadutosti za 10 minuta. Zatvor je jedna od najčešćih zdravstvenih problema koji pogađa oko 16% odraslih i 1 od 3 odrasle osobe starije od 60 godina. Što pomaže u brzom ublažavanju zatvora. Iako su brojni lijekovi bez recepta dostupni za brzo liječenje ovoga stanja, ne smatraju se svi sigurnima i mnogi lijekovi koji kupujete u ljekarni imaju mnoge nuspojave. A to želimo izbjeći. Umjesto toga postoji prirodni laksativi koji mogu jednako dobro djelovati na siguran način i bez nuspojava. Prirodni laksativi u obliku određene hrane, pića i ljekovitog bilja koriste se za ublažavanje zatvora više od 2000 godina. Danas kao nikada u povijesti imamo problema sa probavom. Veliki broj vas, zapravo skoro svatko, kada ima probleme sa probavom, šta vi radite, moji dragi gledatelji? Idete u ljekarnu, trčite, kupovate one otrove koji se nazivaju laksativi. Vi ne znate svaki puta kad uzmete nekakvu kemijsku supstancu da ima more nuspojava, nikad ih ne čitate, jednostavno ste slijepi za ono što se događa i nikada se zapravo niste izliječili. I laksativ nije taj da vam liječi probavne poteškoće nikada, ali što je gore i što ih više uzimate, gomilat ćete puno više drugih problema. Kao što sam malo prije napomenuo. Više od 2000 godina znamo specijalne biljke, jedno isto tako ću vam govoriti u današnjoj emisiji, koji se koriste za probavne poteškoće. I onda nemate problema jer uzimate prirodne lijekove koji nemaju nuspojava. Kemijski lijekovi sa nuspojavama ne želimo uzimati, jer zato želimo živjeti zdravo i želimo uzimati prirodne lijekove koji nemaju nuspojava. Danas na tržištu su dostupni deseci različitih laksativa koji pomažu onima koji često dobivaju zatvor. Sve od biljnih čajeva i tinktura do tableta i klistira. Koji laksativi bez recepta mogu uzrokovati? Važno je shvatiti da laksativi na recept mogu pomoći u rješavanju simptoma zatvora u kratkom roku. Ali oni u konačnici ne rješavaju nikakve temeljne probavne probleme. Zapravo oni mogu još pogoršati problem. Mogu uzrokovati neželjene i opasne nuspojave, pa čak i možete postati ovisni jer se tijelo s vremenom počinje oslanjati na njih kako bi ispravno funkcioniralo. Naša tijela imaju nevjerojatnu prirodnu sposobnost samostalnog čišćenja i detoksikacije, samo trebamo osigurati ispravne hranjive tvari i hidratantne tekućine. Ovo prevedeno vam znači: laksativi, more nuspojava čak mogu izazivati ovisnost, vaš temeljni problem probavnog na duži vremenski period, i kada koristite laksative bez razmišljanja, situacija će praktično uvijek biti sve gora i gora.
Naše tijelo je nevjerojatan mehanizam i samo njemu trebamo dati najbolje moguće uvjete i želimo u njega unositi ono što će ga liječiti i poticati bolju funkciju bez da ima nikakvih nuspojava. I mi kada govorimo o konstipacija predstavlja neredovit rad crijeva, te kao takav čest probavni problem. Konstipaciju imate ako idete na zahod, riječ je o 3 puta tjedno, te ako imate tvrdu i suhu stolicu. Zatvor je poremećaj koji je sve učestaliji u zapadnom svijetu. Zbog zatvora se možete općenito osjećati loše, a osim toga zatvor može izazvati i druge bolesti, primjerice hemoroide. Zatvor se najčešće događa kada se stolica kreće presporo kroz probavni trakt, kada nema dovoljno tekućine ili vlaknima bogate hrane u vašoj prehrani. Ili ako mišići debelog crijeva nedovoljno brzo rade kontrakciju koja tjera izmet prema vani. Tada se stolica stvrdne, osuši i prolazi kroz vaše debelo crijevo presporo. I to je uzrok konstipacije. Generalno razmišljamo, svako bi trebao imati minimalno, recimo 1 puta dnevno stolicu, do nekako ok. Vi ako ćete imati 5-6 puta tjedno, opet je situacija u redu, međutim konstipacija na dugi vremenski period, što veliki broj vas ima, stvara mnoge druge probleme, jer vi ne želite za Boga miloga ostavljati stolicu u vašem probavnom sustavu i crijevima danima, neki možda čak i tjednima, jer upravo silna količina otpada u tijelu kasnije vama reagira sa puno većim problemima i zato je ključ da shvatite zapravo što je uzrok i najveći uzrok da vi imate konstipaciju. Ovo su glavni uzroki konstipacije: neadekvatan unos tekućine ili dehidracija, nedovoljna količina vlakana u prehrani, odgađanje obavljanja stolice, nedostatak tjelesne aktivnosti, osobito u starijih osoba, upalna bolest crijeva, nagle promjene u načinu života, na primjer putovanje, nova klima, novo podneblje, trudnoća, određene bolesti, kao što su moždani udar, dijabetes, bolesti štitnjače i Parkinsonove bolesti, određeni lijekovi, uključujući lijekovi protiv boli, diuretike i one za liječenje Parkinsonove bolesti, visokog krvnog tlaka i depresije, hormonalni poremećaj, hormoni, gubitak soli u tijelu kroz povraćanje ili proljev, ozljede liječne moždine, što može utjecati na živce koji vode do i iz crijeva. U rijetkim slučajevima zatvor može biti signaliziran ozbiljan problem, na primjer rak debelog crijeva ili autoimuna bolest. Simptomi konstipacije mogu biti osjećaj punoće i pritiska u rektumu, bolno napinjanje i osjećaj tjeranja na pražnjenje crijeva, bol u epigastriju, žgaravica, snažni bolovi u trbuhu, povraćanje, ubrzani rad srca, vrtoglavica, glavobolja, blaga anemija. Simptomi dakle mogu biti specifični i nespecifični, što naravno ovisi i o njihovom intenzitetu, ali i trajanju. Ako lakše simptomi traju duže, vjerojatno je da će se pojaviti teži simptomi vrlo velik, a budući da ovo stanje ima tendenciju se pogoršavati. Ovo vam prevedeno znači, ja sam to možda vama nabrao 20 najučestalijih uzroka konstipacije. Konstipacija kao takva primjerno u najvećem broju slučajeva dolazi radi prehrane, lošeg naravno prehrane, manjka kretanja i korištenja lijekova, pa onda ostale bolesti i ostali problemi mogu biti uzrok ove tegobe. Ono što želite u vaše tijelo je ubacivati specijalne prirodne laksative koje će vam poboljšati, a broj 1 koji ću vam danas reći biti će vlakna. Računajte da vam svaki dan treba 25 do 40 grama vlakana da ne dobijete zatvor. Voće i povrće s visokim udjelom vlakana uključuje avokado, kruške, jagode, zob, jabuke, maline, banane, mrkva cikla, brokula, artičoka, prokulica, leđak, grašak, slanutak. Drugo što vam treba je voda. Prednosti pitke vode su legendarne, ali često zanemarene. Vaši bubrezi i jetra zahtijevaju vodu za čišćenje krvi, proizvodnju urina i da pomažu vašemu tijelu da se riješi otpada. Kada pijete minimalno 2 litre vode dnevno, manja je vjerojatnost da ćete dobiti zatvor ili naditost. Treće je probiotička hrana. Probiotici su dobre bakterije u crijevima koje su u stanju uravnotežiti različite vrste loših bakterija. Oni pomažu stvaranju zdravog okruženja u crijevima, mikroflora,
i mogu vam pomoći da se oslobodite probavnih poteškoća, uključujući zatvor ili proljev. Probiotička hrana uključuje kefir, kombuča, kiseli kupus, kimči, jabučni ocet, natto, miso. Samo pazite da pri kupnji mliječnih proizvoda uvijek odaberete organske proizvode, jer su lakši za probavu i kao što su proizvodi od kozjeg mlijeka, organski kefir, sirovi mliječni proizvodi ili mliječni proizvodi koji ne sadrže kazein A1. Moguće je nekvalitetna pasterizirana, homogenizirana mliječna proizvoda ili previše mliječnih proizvoda općenito. Osobito ako netko ima simptome netolerancije na laktozu, može uzrokovati upalu i pridonijeti disfunkciji probavnog sustava. Evo vam 3 izvanredna načina da vi rješavate vašu probavu. Trebaju vam vlakna, za Boga miloga, to valjda svatko zna. Dao sam popis namirnica koji su krcate sa vlaknima. Treba vam vode, treba vam probiotici. Mi to svi znamo, a ništa od toga zapravo ne uzimamo i zato imamo velikih problema. Voda, probiotici, vlakna će vam spriječiti nastanak ovih problema. Kada smo govorili o probioticima, kefir vam je najbolji možda na svijetu, ja ga apsolutno svakodnevno koristim. Međutim, vodite računa, kao što sam napomenuo, proizvodi moraju biti organskog podrijetla. 99% mliječnih proizvoda u dućanu ne smijete kupovati jer su štetni, krcati su kemikalijama, ali organske mliječne proizvode smijete piti, specijalno odlaski kefir. Moja 4. preporuka će biti nešto što se naziva aloe vera. Aloe vera je jedan od najstarijih prirodnih laksativa koji postoji. Ponekad se naziva aloe latex. Ova tvar dolazi prepuna enzima, vitamina, minerala i elektrolita koji pomažu omekšati stolicu i pomoći crijevima. Na primjer, antrakinoni su vrsta spoja prisutnih u aloe veri koji djeluju poput laksativa, povećanjem sadržaja crijevne vode, poticanjem izlučivanja sluzi i prirodnim povećavanjem crijevne peristaltike. Kontrakcije koje razrađuju hranu. Aloe vera latex također ima protuupalne komponente koje smanjuju oticanje i poboljšavaju funkciju probavnih organa. Olakšavaju prolazak pražnjenja crijeva. Neke od drugih prednosti aloe vere su njegova sposobnost da pomogne normalizirati kiselu alkalnu pH ravnotežu, smanjiti stvaranje kvasca i potaknuti rast dobrih probavnih bakterija. Za zatvor uzmite 100 do 200 mg aloe vera dnevno. Aloe vera je jedan od genijalnih biljaka, poznajemo preko 2000 godina unatrag, podrijetlom je iz Australije, nevjerojatna biljka za mnoge bolesti. Vi nju vjerojatno znate kao pomoć prilikom kožnih oboljenja, opeklina i drugih situacija, međutim mali broj zapravo zna da aloe vera je genijalan način podržavanja naše probave i jačanja našeg imuniteta. Imate kupiti forme kapsule, imate kupiti forme praha, čak imate kupiti i recimo napitke na bazi aloe vera. Ključ kao i uvijek da kupujete organski kvalitetne proizvode, nažalost 95% i više dodataka prehrani, napitaka i sličnoga što vi kupujete su kompletno smeće i neće vam ništa pomoći. Zato veliku i ključnu ulogu u vašem zdravlju imaju medicinski stručnjaci koji znaju koji su najbolji proizvođači dodataka prehrane na svijetu, kao i najbolji proizvođači recimo dodataka prehrane za aloe veru, i kada vi takvu aloe veru uzimate, nekakav preparat, imat ćete nevjerojatnu šansu poboljšavanja vašeg zdravlja. Samo visoko kvalitetni dodaci prehrane vam pomažu, 95% su kompletno smeće, nemojte trošiti novce, gubiti svoju ušteđevinu na nešto što vam ništa ne pomaže. 5. će biti čija sjemenke. Jedna od prednosti čija sjemenki je njegova sposobnost apsorpcije vode u gastrointestinalnom traktu. Iz toga djeluje kao prirodni laksativ. Čija sjemenke osiguravaju 10 grama vlakana po porciji. Kombinirajte ju s tekućinom kako bi stvorili želatinoznu tvar koja se lako kreće kroz vaša crijeva. Konzumirajte između 1 i 3 žlice dnevno. 6. će biti laneno sjeme. Lanene sjemenke izvrstan su izvor vlakana, što dodaje masu vašoj stolici i pomaže da prođe kroz crijeva. Oni imaju oko 3 grama vlakana po žlici. Konzumirajte 2 do 3 žlice dnevno i po mogućnosti zamijenite ih prije upotrebe. Lisnato zeleno povrće. Ne samo da su veliki izvor vlakana, nego i mnogih minerala i vitamina. Posebno ću istaknuti magnezij koji potiče redovnost stolice. Ovo je hrana koju želite jesti. Brokula, kelj, špinat, kupus, prokulica, blitva, raštika, zelena salata. Perčin, potočarka, rukola, listovi maslačka.
kineski kupus, cikorija, tušt, portulak, porslan, mladi luk, listovi senfa, endivija, zelje od cigle. Sve što ne jedemo, sve što mrzimo jeste, mi drage volje ćemo radije otići u dućan, ne znam, brze hrane, restoran brze hrane, naručimo gomilu pomfrija, gomilu, ne znam, hamburgera, kupujemo slatkiše, grickalice i samo jedemo i onda mislimo zašto imamo problema probavnog tipa. Pogledajte, ovdje imate još 20 namirnica koje jedete i koje će vam značajno poboljšati zdravlje i probavu. Čija sjemenke, laneno sjemenke, za Boga miloga je zeleno listnato povrće, najzdravije povrće na svijetu. Jedite zeleno listnato povrće, zašto ga ne jedete? Sam Bog zna. Reći ću vam još nekoliko informacija koje ćete vam itekako pomoći. Psilium ljuskice, kokosova voda, sena rid, sok od šljive, čaj od sliksova brijestva, ricinusovo ulje, kaskara, sagrada, limun su među najboljim prirodnim laksativima. Za kraj vam želim dati napitak koji će ukloniti konstipaciju za manje od 10 minuta. U ovome napitku ćete imati nekoliko savršenih načina prirodnog čišćenja crijeva i rješavanja zatvora ili nadutosti. Ključni sastojci ovog napitka će biti voda, sol, limun i psilium ljuskice. Prva preporuka će biti da napitak popijete ujutro na tašte. Ako to niste u stanju, popijte napitak na tašte odmah ujutro, onda ga pijete 2 sata prije obroka. Kada očistite crijeva, a veliko vam je preporuka, odmah počnete uzimati probiotike, ima ih puno, neki smo u kefiru i ne znam, bilo kojim drugim namirnicama probiotičkog tipa. Znači vam jedan napitak koji možete rijetko i ponekada konzumirati ga ako želite pokušati pročistiti vaše crijeva u kratkom vremenskom periodu. To se događa svima vama, rekli smo radi raznih situacija i ovaj napitak imat će ga jednu tekućinu koju ćete konzumirati u kratkom vremenskom periodu, onda ćete uz tu tekućinu u kratkom vremenskom periodu pokušati potaknuti začepljenjenu suhu stolicu da počne izlaziti naravno van. Sastojci su 2 male žlice morske soli ili himalajske soli, staklenka od 1 litre, 1 litra tople filtrirane vode, 1 velika žlica psilium ljuskica te sok od pola limuna. Prvo zagrijte 1 litru vode na štednjaku, ali ne da voda postane kipuća, nego malo toplije od sobne temperature. Toplu vodu presipajte u posudbu sa poklopcem, dodajte 2 žlice morske soli ili himalajske soli, te sok od pola limuna, sve dobro promiješati. Sada možete piti tekućinu. Pokušajte ju popiti u manje od 10 minuta. Legnite na bok i počnite lagano masirati stomak. Prvo lezite na bok, pa nakon toga drugi bok. Pokušajte zadržati tekućinu 10-15 minuta, možda čak i nekad duže. Izdržite koliko možete i nakon toga odite na toalet i obavite veliku nuždu. Veliki broj osoba na ovaj način će pročistiti crijeva, međutim morate paziti da osobe koje imaju teže bolesti ili imate visoki krvni tlak ili pijete puno lijekova na dnevnoj bazi, prije čišćenja crijeva na ovaj način se posavjetujete sa vašim liječnicima. Dakle, u 1 litri vode za lakše razumijevanje imate psilium ljuskice, imate sol i imate limun. To se promiješa i popije. Možete leći nakon što ste popili pomalo po roku 10 minuta, a možete isto tako prošetati. Možete šetati po stanu, po kući, po dvorištu. Neko će u roku 5 minuta već završiti na WC-u, a nekom će možda trebati 30 minuta i više. To je zapravo manje bitno. Bitno je da se vi uspijete pročistiti na potpuno prirodan i siguran način. Kao uvijek sam rekao, problem nastaje kod svih vas koji pijete enormne količine lijekova, koji ste teško bolesni, ovo vjerojatno ne smijete uopće raditi, a specijalno ne smijete raditi bez konzultacije sa vašim liječnicima. I što ću vam još preporučiti, moji dragi gledatelji? Rekli smo, zdrav način života je ključ da ćete biti trajno zdravi, da ćete doživjeti duboku starost bez bolesti. Mi živimo u vremenima kada smo nikad više u povijesti bolesni, enormno smo bolesni, enormno loše živimo. Znate što je još interesantna informacija, moji dragi gledatelji? Osim što su došle najnovije informacije, da više nikad nismo bili bolesni, nikad više u povijesti ne pijemo lijekova, počelo se prvi puta nakon dugog vremenskog perioda smanjivati broj godina života koliko živimo. Imali smo jednu uzlaznu putanju, koliko smo živjeli prosječno, ne znam, 75, 70, 80 godina, pa sad počinjemo lagano padati. To je katastrofalna situacija. Znate zbog čega još, moji dragi gledatelji? Jer naše tijelo uz adekvatno ponašanje prema njemu ima mogućnost živjeti 150 godina. Nećete vjerovati, ovo su
istraživanja studija 30 znanstvenika na području genetike koji 30 godina istraživaju ovu situaciju i znanstvenici se nalaze u Americi i jedni su najrelevantnijih informacija vezanih za genetski materijal i što na našu genetiku utječe kako treba da budemo zdravi i da budemo loši. Na našu genetiku katastrofa utječe loša prehrana, lijekovi, nekretanje, mislim ovo generalno sve što mi danas radimo. Ono što nama izvanredno pomaže biti će svakodnevni redoviti post.